Smo imali priliku, ja i dožupan Stipe Čogelja, primiti u nastupni posjet gospođu Zrinku Ujević, voditeljicu predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj. Osobu koja ima jako puno iskustva jer je niz godina radila u Ministarstvu vanjskih poslova, osobu koja je također aktivno i intenzivno sudjelovala u pregovaračkim postupcima prilikom ulaska Hrvatske u Europsku uniju. A danas je ovdje kao voditeljica predstavništva Europske komisije i osoba koja će u mnogim slučajevima biti ključna u realizaciji europskih projekata na području kako Splitsko-dalmatinske županije, tako i Hrvatske. Imao sam čast prezentirati sve aktivnosti i projekte koje radimo na području Splitsko-dalmatinske županije. Naravno, i gospođa Zrinka je iznijela svoju viziju aktivnog sudjelovanja na području naše Splitsko-dalmatinske županije kroz Europsku komisiju, ali i niz drugih aktivnosti u organizaciji i konferencija koje bi doprinijele lakšoj realizaciji određenih projekata na našem području. Naravno, istakli smo da je ključna prometna infrastruktura na području naše županije, ali isto tako i socijalni i obrazovni segment stanovništva s područja Splitsko-dalmatinske županije. Dobili smo jako veliku potporu. Smo u posjeti županiji i gradu Splitu. Zapravo je naš posjet počeo jučer kada smo na sveučilištu u Splitu razgovarali o temi koja je jako važna pri sljedeće europske izbore, to je pitanje dezinformacija. A danas ćemo obići i neke projekte koje su financirani iz fondova Europske unije, gdje su partner županija i grad Split. Jako nam je drago da smo ovdje danas u Splitu, da vidimo sa županoma i sa ljudima koji provode određene projekte, naravno s gradom Splitom, šta je to što zajedno radimo, kako Europa financira razvoj ovoga grada i županije. Drago nam je da ćemo biti projekte kao što su bolnice, kao što su tehnološki park, kao što je centar kompetencija za turizam. Nama je jako drago da upravo kroz europske fondove možemo raditi na revitalizaciji ovoga područja i na ovaj način približavati Europu građanima ove regije.